Miroslav Kirin, blagajnik. Sjedim za blagajnom i zamišljam kako umjesto litre ulja, dva jogurta, litre mlijeka, dviju čokolada, vrećice zobenih pahuljica, vrećice frankove kave, svežnja mladog luka, salate u celofanu, dvaju patliđana, deterđenta za pranje suđa Charlie, vrećice vegete, prema meni nezaustavljivo idu riječi i riječi, rečenice i rečenice u nepregledno nizu, samo dolaze naviru bez stanke, zareza i čega, zatrpavaju sve predavno, brišu sve iza, pa se tako više ne vide ostali kupci sa svojim košaricama obilja, ni police sa strpljivom robom. Odjednom utihnjuje žamor veselih reklama i najava. Spušta se tamna zavjesa. Gušća od najave oluje uslijede dugotrajna sparna vremena negdje u tužnoj provinciji čije je početno slovo na B. I ja moram odatle. Što prije? Ustajem. Odlazim. Ali nešto mi ne da. Ne. Ostaću.